A iz svijeta glamura gdje sve jako puno košta, vraćamo se u naš stvarni život i pitanja koja se tiču onog svakodnevnog novca i doslovce preživljavanja s novcem. Iako kažu da je novac univerzalna kategorija, praksa pokazuje da žene i muškarci često vrlo različito razmišljaju, razgovaraju, ali i raspolažu novcem i odlučuju o njemu. O tome će se puno govoriti u subotu na konferenciji Žene i novac, no prije toga sa važnim aktericama konferencije razgovarat ću ja u našem studiju kod nas doma, poduzetnica, organizatorica projekta Kristina Ercegović. Dobar dan i dobrodošli. I stručnjakinja za neuroedukaciju, doktorica znanosti Branka Novosel. Dobar dan i vama. Kristina, za početak da pitam vas, zašto žene i novac? Postoji li stvarno taj ženski jezik u financijama? Ja sam se slučajno našla u ovoj cijeloj priči nakon smrti mojih roditelja koji su bili visoko obrazovani i dobro su zarađivali, ali zapravo umrli su u dugovima. Vidjela sam da se ne radi o tome koliko se zarađuje, nego kako raspolažemo s onim što imamo. I onda sam nekako, ajmo reći, upala u tu cijelu priču i počela istraživati i onda došlo do onih klasičnih podataka koje svi nekako znamo. A to je da žene manje zarađuju od muškaraca, da duže žive, u Hrvatskoj u prosjeku 7 godina, pa onda imaju nižu mirovinu, pa veći dio kućanskih poslova, tog neplaćenog rada obavljaju žene, čak 3/4. Brinu se više o djeci, brinu se više o starijim članovima obitelji. Onda u poslovnom svijetu samo 2% kapitala u start-up svijetu ide ženama. Tako da ima puno tih podataka koje, ajmo reći, ne idu nam u prilog i pokazuju da zapravo postoje razlike, postoje i biološke razlike. Mi imamo manje testosterona, manje smo sklone riziku. Jednostavno, biologija uvijek pobjeđuje, drugačije smo, ali ono što je ključno nekako je manje samopouzdanje. A budući živimo u patrijarhatu, od trenutka dolaska na ovaj svijet nam se šalje poruka da smo manje vrijedne. Nije ni čudo da imamo manje samopouzdanja, a sa manje samopouzdanja donosimo i drugačije odluke i cijeli život naš malo drugačije izgleda. Onda vjerojatno ovakve konferencije baš dobro dođu da se žene nekako i samo osnaže. Doktorice Novosel, zašto iz vaše perspektive gledano žene i muškarci različito pristupaju novcu, ali ovo što je Kristina rekla, riziku, možda ulaganju tog novca koliko god da ga imaju, je li doista ključna biologija i odgoj? Što nas više određuje? Pa dvije su ključne odrednice. Jedna je naravno antropološka i evolucijska. Naslijedili smo transgeneracijski onog pračovjeka, a druga je kulturološka. Mi smo tu gdje jesmo, naravno na ovim prostorima gdje je kultura takva kakva jest i naravno upili smo i sve to što su nam kod koji su nam naši roditelji, naša okolina zapravo ugradili i ako ne radimo na tome, na svojim nesvjesnim uvjerenjima, onda ćemo i dalje taj kod živjeti. A što se tiče odnosa prema novcu, odnosno odnosa prema riziku, opet ću se vratiti na tu evoluciju koji je muškarac bio lovac i sakupljač, onaj koji je omogućavao materijalne resurse. Danas očekuje se od muškarca da on na isti način donosi novac u kuću. A žena je bila ta koja se brinula za sigurnost, za potomstvo, za djecu i nekako je i mi danas na određeni način žene živimo to. A što se tiče odnosa prema riziku, da, žene su manje sklone riziku jer je njima važnija sigurnost. Općenito gledajući, kada govorimo i o leadershipu, jer žena je i lider u svojoj obitelji, ženama su važniji ljudi, a muškarcima su važnije stvari. Ženama će uvijek biti bitno kako se netko osjeća. Ako su u liderskoj poziciji, neće im samo biti važan profit, bit će im bitno kako se osjećaju ljudi. Dok muškarci funkcioniraju na malo drugačiji način, ali ja bih rekla da je zapravo rješenje u sinergiji, kombinaciji oba principa. Koliko nas određuju ti naučeni principi, odnosno kako žene danas raspolažu s novcem? Naš Toni Lončarić napravio je anketu u Bjelovaru, pa ćemo evo čuti što o toj temi kažu Bjelovarčanke i Bjelovarčani. Tko vodi obiteljske financije? Pa evo u mom slučaju vodim ja. To mi je važno da uvijek sve držim na jednom okupu i ne vidim više u današnje vrijeme razlike između muškog i ženskog. Jednostavno smo podjednaki u svemu. Suprug najčešće.
Naravno zajedno. To je uvijek bilo tako. Tko zna bolje s novcem? Ovisi kakva je osoba. Ma isto znamo, i jedan i drugi. Kupuje se ono što treba. Ja, razume se. Znaju li žene s novcem? Mislim da znaju. Ja sam u tome uvijek, naravno, moram stati na našu stranu. Pa uglavnom trebalo bi znati. Ja mislim da moja zna. Evo. Malo teže. Oni znaju kako ih potrošiti. Na što žene najviše troše? Na što najviše troše? Teško pitanje. Mislim da uvijek žena kao bi prvo trebala uvijek gledati naravno na sebe, da za sebe troši, ali kada smo kao u kućanstvu, kao neka obitelj, ja mislim da je jedan obiteljski budžet sasvim u redu. Teško mi je to odgovoriti. Recimo prehrana, pa onda kozmetika, pa obuća bi rekao. A žene na svake drangulije, na sve i svašta, na krpice. Vidim, stara generacija razmišlja kao u onom vicu. Svaka žena od muškarca može napraviti milijunaša ako je prije toga bio milijarder. Branka, vaš panel u subotu nosi vrlo intrigantan naslov kako odgajati dijete da ne postane bogati špip. Ostatak riječi ću prešutiti. Što se zapravo krije iza tog intrigantnog naslova? Ja ću početi sa jednim možda uvidom koji nam često pobjegne onima koji imaju djecu, a to je da su djeca i roditeljstvo naša najčešće najveća, a definitivno najdugotrajnija investicija, čiji je investicijski obzor do kraja našeg života roditeljskog. I naravno, jako rijetko razmišljamo o djeci kao o investiciji u budućnost, ne samo u smislu financija, nego i u smislu vremena. Što se tiče novca, novac je sukus vrijednosti koje mi živimo i kada djecu podučavamo o novcu, onda prenosimo na njih i te vrijednosti. Rekla bih da je vezano za novac jako važno djecu naučiti kako zarađivati, ali isto tako kako surađivati, jer nitko ne može sam, mi trebamo druge ljude. Ali osim toga, kako zarađivati, trebamo ih naučiti kako trošiti, kako štediti, a isto tako kako dijeliti. Kako učiniti neko veće dobro sa tim novcem koje imamo. E sad, zašto danas imamo mnoge mlade osobe, evo reći ću jedan drugi izraz, bez duše, bez suosjećanja, bez empatije? Zato što su sami sebi najvažniji i nekako misle u eri tog velikog individualizma, ja mogu sve sam, ja mogu sve sama, da je to tako moguće. Nažalost ne, i život će im vrlo brzo pokazati da to nije tako. Zato bih rekla da je ključna stvar što se tiče odgoja djece, da je novac zapravo, rekla bih, pedagoški laboratorij. Što se tiče, kada djecu podučavamo odnosu prema novcu, podučavamo ih životnim vještinama. A to je sad puno njih se preko novca može usvojiti. Ja bih možda spomenula jednu zgodu kada su moja djeca bila mala. Oni su danas odrasli ljudi, 33 i 30 godina. Davno kada su bili mali, mislim da je ovaj mlađi čak bio u vrtiću, mi bismo na našim ljetovanjima, naravno na moru, na plaži, svaki dan oni bi sladoled. Ok, sladoled bi da. Koliko trebate novaca? Pa 10 kuna, kupit ćemo se, ne znam, Magnum, King i tako. I onda smo jedan dan, muž i ja, odlučili... Da je presušilo. Ne, mi ćemo njima reći ovako, ok, ovako, imate za ovaj tjedan 50 kuna i to možete potrošiti na što god želite. Već sljedeći dan oni su iz škrinje donosili snjeguljice za 3 kune. Ja pitam, pa kako to da ne kupujete Magnum? Pa to je skupo. Mi ćemo ove novce uštedjeti i suma sumarum, na kraju ta 2 tjedna njima je ostalo dovoljno novaca da su si kupili nekakvi gumeni čamac na napuhavanje s veslima i uživali su u tome. Dakle, mi smo ih naučili da novac
nije beskonačan, da uvijek postoji određena količina, da ako uštedimo i upravljamo svojim troškovima, odlučujemo kada nešto kupimo, da možemo ga preusmjeriti na nešto drugo. Učili smo ih isto tako da svoje kratkoročnu nagradu daju malo odgode, pa su oni odlučili, ok, nećemo svaki dan Magnum, ali ćemo, ne znam, u nedjelju ili za vikend ipak ćemo se počastiti s Magnumom. Evo, to je jedna od lekcija koje... I tako, znači, tema je kako odgajati. To je proces. Kao što sam rekla, cijeloživotni, naš, roditeljski. Kristina, znači li ovo imati zdravi odnos s novcem ili treba još nešto dodati što biste vi preporučili za... Pa ukratko, zdrav odnos s novcem je kada novac služi nama, a ne mi njemu. Ne smijemo biti rob novca i ja bih isto možda zdrav odnos s novcem nekako definirala kao svjesnu zaradu, svjesnu potrošnju. Znači da mi svjesno znamo razlika između potreba i želja. Što kupujemo, zašto kupujemo, kada kupujemo, ali ono ključno je da mi ne budemo rob tog novca, nego da on nama služi. Koliko su žene kao, ne znam, majke, liderice, edukatorice, sve one uloge koje žene imaju u životu zapravo važne u stvaranju nekog zdravijeg odnosa prema novcu u društvu? Koliko od toga konkretno ovisi o nama? Pa zapravo ključno, evo kao što je Branka spomenula, ovaj transgeneracijski utjecaj, on je ogroman, ja to vidim još više od kad se bavim sistemskim konstelacijama, a upravo ono što sam ja u početku spomenula, majke većinu vremena provode sa djecom i one mijenjajući svoj odnos prema novcu i postajući financijski neovisne, zapravo najbolje odgajaju djecu u tom pogledu i vlastitim primjerom, a naravno i ovim svim znanjima koje mi zapravo i nudimo.